Alo, ženo, imam jedno pitanje za tebe. Znaš ti koji je datum danas? Znaš, koji? 4. Što te pitam? Zato što sam bio na banci sad. Pa ženska glavo, skoro pola plate si već potrošila. Pa kad je prije potroši to, be Arabi? Pa kako ćemo s pola plate do kraja mjeseca izdurat? Znaš, pitaš li se ti to ikad? Pa evo da si mlađa, pa hajde, rekao bi čovjek, od ljubavi ćemo živit, ali ne može ni to više. Pa misliš li ti šta tom svojom tikvom? Misliš? 15 godina kako sam te doveo, vas da jedne te iste greške ponavljaš. I sve mislim ja, hajde, uozbiljit ćeš se, doćeš do pameti, a ti sve gora i gora. Đavo te nije odnio, et. Slušaj, ovo ti kažem sad prvi i posljednji put. Ako se još jednom ovo ponovi, vjeruj mi, samo te čudo može spasiti da te ne začeram. Ali ovo ti ozbiljno sad govorim.